Već je nekoliko tjedana svima jasno da su zdravstvene preporuke nadležnih prepuštene na dobru volju pojedincima. Privatne i javne ustanove od građana traže različite mjere pri ulasku u prostorije, a ni sama ograničenja različitim brojkama nisu logično i jasno određena, da bi ih ljudi razumjeli. Radimo li grešku koja će nas koštati? Švedski model o kojem je bruji se pokazao da nije uspješan, jer Švedska ima daleko najviši broj inficiranih komparativno sa drugim skandinavskim zemljama i daleko značajno veći broj umrlih. Sad se samo treba postaviti pitanje koliko smo mi spremni na tako loše brojke i jesmo li mi spremni prema našim iskustvom. Mi znamo da će 80% ljudi preboliti uspješno bolest i da će to biti blaži simptomi. Ali upravo zbog onih ljudi koji neće preboliti ovu bolest, koje će pokositi, ja mislim da smo dužni i obvezni primjenjivati preventivne mjere. I mi dijelimo, nažalost, sudbinu mnogih zemalja gdje su ponovo imali repove prvoga vala i mi ćemo sigurno imati. 14. ističu mjere koje smo donijeli prije 14 dana i danas je dogovor da se te mjere, sve koje su bile na snazi, dalje produže za period narednih 14 dana. Jako je bitno reći da smo današnjim zaključcima pozvali na veći angažman inspekcija svih nivoa. I danas se u BiH, kako pristižu rezultati, bilježe novi pozitivni testovi. Došlo je do naglog povećanja broja slučajeva u Tuzlanskoj, Sarajevskoj, Unsko-sanskoj i Zeničko-dobojskoj županiji. Hercegovačko-neretvanska trenutno bilježi jednu pozitivnu osobu. Tako je, ona je hospitalizirana, gospođa se za sada dosta stabilno osjeća, pa ćemo mi dalje pratimo, vodimo računa i nadamo se da nećemo imati nove pacijente. Da će to biti ipak ograničena epidemija. Već se iz svjetskog iskustva može zaključiti kako temperatura nema previše utjecaja na širenje virusa, a nešto je bolja priča s njegovim slabljenjem dok se prenosi među ljudima. Što se tiče pasaža kroz organizam, da virus stalno bude slabiji i slabiji, to jest znanstveno primijećeno, ali to ne pruža i dalje nama dovoljnu utjehu i zaštitu da mi se opustimo i da ne čuvamo se. Znači, stvar je vrlo individualna. Mi sada možemo, ja bih rekao, medicinski odgovorno reći. Radi se o virusnoj bolesti za koju za sada nema etiološkog lijeka što se tiče virusna. A kao takva zahtjeva puno napora i medicinske struke, ali i samog organizma, jakog imuniteta, da se izbori sa jednom virusnom bolesti. Danas ćemo dati i saglasnost na zahtjev kantona za proglašenjem epidemije u Tuzlanskom kantonu i u Sarajevskom kantonu, a pokrenut ćemo inicijativu za proglašenje epidemije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nikome nije u cilju da inspekcije počnu pisati više kazni ili da se pred početak ljeta opet zatvore državne granice. Stoga epidemiolozi apeliraju na što češće nošenje maski gdje je to potrebno, izbjegavanje izravnog kontakta, većih okupljanja te higijene. Dakle, sve one poznate mjere koje su nas u prvoj polovici godine i sačuvale od većih posljedica po naše društvo i koje su još na snazi.